Kao što sam rekao na samom otvorenju, svijet se značajno promijenio od prošle godine, još se nije niti na kraju krajeva uspio svijet vratiti na tračnice nakon pandemije uzrokovane koronavirusom, a nakon ruske agresije prema Ukrajini svjedoci smo da doista smo ovisni o energentima, da smo ovisni o vanjskoj trgovini, da smo ovisni o normalnom kolanju ekonomije. Ono što je značajno da ćemo svi morati ponovno možda napisati nekakve nove varijable u našim udžbenicima, da je iznimno važno poslušati stavove stručnjaka kao što je gospodin Štern, da bismo sve to mogli implementirati u nastavni proces, da bismo mogli prenijeti našim studentima i da naši studenti sve te nekakve krize i sve te nekakve izazove pred kojima se nalaze mogu pretvoriti u poslovne prilike, poduhvate ili na kraju krajeva staviti u jednadžbu značaj uspjeha same ekonomije. Izuzetno nam je drago što smo imali priliku biti domaćini kao fakultet i kao partneri udruge Alumni i udruge za Vukovar u ovakvom jednom današnjem gostovanju. Vidjeli smo da veliki broj pitanja naravno je potaknuo razmišljanje, da ljudi konstantno razmišljaju o ovakvim temama i da ova znanja, informacije i stavove koji su čuli zasigurno će ponijeti prema svojim organizacijama, prema svojim institucijama i da će znati dijeliti sva ta znanja za dobrobit same Hrvatske i za dobrobit hrvatskog gospodarstva.